Hajduk je visoko porazio Osijek sa 3-0, a i njima kao i Dinamu bodovi nisu bili neophodni, pa ostaje veliki upitnik zašto je Osijek opet bio bezidejan u igri prema naprijed, a nedostajalo je neophodne žustrine, možda zbog činjenice kako dosta igrača ima dva žuta kartona. Hajduk dugo nije ovako uvjerljiv bio protiv Osijeka, posebice na poljudu. Danas smo nastupili bez dva naša bitna igrača, kapitana Žapera i Leovca. Ali ponavljam, nismo loše ušli u utakmicu, prvi pol sata smo bili ravnopravan suparnik i poremetio nas je taj gol iz prekida koji smo primili i taj blackout u drugom poluvremenu, prvi 15 minuta smo primili dva gola. Osijek je jako tanak u prekidima u obrani i to je najveći problem igre već duže vrijeme. Obrana kornera i slobodnjaka to je opća opasnost za Osječane, a na taj su način igrači Hajduka i poveli i stvorili još nekoliko prigoda. Danas smo bili niski, ponavljam, naša dva igrača Žaper i Leo su jako bitni u toj defensivnom prekidu i bez njih je bilo teško. Evo, nažalost, čestitam još jednom Hajduku, mi se okrećemo Šibeniku i Rijeci, vidi su još 6 bodova i mi idemo prema našem cilju, prema Europi i ja se nadam da ćemo to ostvariti. Dva kola su do kraja, 6 bodova je u igri, a neće biti ni malo lako. Istra je došla na samo 1 bod Osijeku, a i Šibenik, sljedeći protivnik, još je u igri za ostanak i bit će to utakmica biti ili ne biti za domaćine. Imamo te dvije utakmice sada u Šibeniku, trebamo se resetirati, spremiti se za Šibenik i za Rijeku. Mislim da ova ekipa ima kvalitetu, da ova ekipa može i mi ćemo sve napraviti da to uspijemo. Hoće li Osijek uspjeti, vidjet ćemo za 2 tjedna, no svakako igrači, tko god zaigra, moraju izvući maksimum snage od sebe u posljednjih 180 minuta za rezultat koji je imperativ za klub, posebice u zadnjem kolu na posljednjoj utakmici i oproštaju od gradskog vrta pred svojim navijačima. Nije ista budućnost od ljeta, hoće li Osijek na Pampasu igrati europske utakmice ili samo one domaće.